Oblak čvoraka Ivana Šojat. Velike su šanse da će nasrnuti na mene. Nastavila sam jednako samouvjereno, jer ja ću biti ta koja se sudjela ustati protiv Sande, protiv velike pretvodnice. Smiješila sam se kao da uživam u svemu, premda mi se želudac grčio i zapravo sam imala dojam da bi svakog trena mogla povraćati. Najvažnije je da se nakon tog sata matematike držimo zajedno, da se ne razdvajamo i da nam mobiteli budu spremni. Objasnila sam da će napad sigurno uslijediti u klozetu, muškom ili ženskom. Rekla sam neka onaj koga napadnu sam odluči hoće li se braniti ili ne, a da je najvažnije da netko sve snima od samoga početka. Svi su složno kimnuli. A za dokaz ćemo imati i poruke koje su mi slali i objave na društvenim mrežama. Neočekivano veselo umiješala se Ružica. Sve ih čuvam. Poruke? Kakve poruke? Zaprepašteno je prekinuo Siniša.